Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Indeks, emisiju o studiranju u Puli. Večeras pogledajte. I učenici medicinske škole proslavili Valentinovo. Počelo samotestiranje učenika. U Pazinu izložba o mentalnom zdravlju adolescenata. Više u minutama koje slijede. Od 14. veljače je u svim osnovnim i srednjim školama započelo dobrovoljno testiranje djece na COVID-19, a time i prekid izolacija za učenike koji se samotestiraju. Kako je testiranje proteklo u pulskim školama, pogledajte u prilogu. Iako se preporučuje da se učenici testiraju ponedjeljkom prije nastave ili nedjeljom prije spavanja, testiranje se može obaviti i neki drugi dan u tjednu. No bitno je da se ono provodi jedanput tjedno i da razmak između dva testiranja bude podjednak. Pozitivan rezultat testa roditelj javlja školi i liječniku, a učenik s pozitivnim rezultatom ostaje kod kuće u izolaciji. Evo kako prvi tjedan samotestiranja učenika protječe u pulskoj osnovnoj školi Centar. Pa ovom mjerom samotestiranja detektirali smo jedno dijete koje je bilo pozitivno te je ostalo kod kuće. Koliko je djece možda ili roditelja odbilo testiranje? Imamo povratnu informaciju da je odbilo 17 učenika, odnosno iznosi 7% od ukupnog broja učenika u našoj školi. Samotestiranje je ipak na dobrovoljnoj bazi. Sa samotestiranjem učenici nemaju problema, već ih imaju neki roditelji. No ipak sve protječe u najboljem redu, ističe ravnatelj Pulske gimnazije. Nitko nije radio nikakvih problema, bilo je malo pitanja vezano za te izjave. Neki roditelji su smatrali da možda ne treba svaki ponedjeljak testirati dijete, nego samo onda kad je potrebno. Tako da na moj mail, to jest ono što su meni razrednici javili, riječ je bilo o nekoliko roditelja koji u biti nisu ništa osobito ni prigovarali, jednostavno su samo izdali mišljenje. Tako da ja dalje ne očekujem više nikakvih problema. Niti ih je bilo, eto. U gimnaziji je otkriveno 20 COVID pozitivnih učenika, a zbog ove nove mjere njihovi razredi neće morati u samoizolaciju. Na taj će se način smanjiti broj sati koji djeca provedu na online nastavi, što ravnatelji itekako pozdravljaju. Djeca su stalno bila pod nekim velikim pritiskom kada će oni morati ići u samoizolaciju. Ovim novim načinom ipak je to malo fokusirano, dakle, testirat će se onda kada je potrebno, testirat će se preventivno ponedjeljkom, tako da taj pritisak s tim samoizolacijama je manji. Online nastava, nažalost, nije baš kvalitetna, pa pozdravljam svaku odluku koja ide u smjeru održavanja nastave uživo. Ovo je pravi način, evo, rada s djecom i to je velika stvar što imamo jako puno više djece u školi, tako da je ostvaren i taj kontakt i rad s djecom u pravom smislu te riječi. Sljedeći bi korak u normalizaciji uvjeta u školama trebao biti skidanje maski. Naime, ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs kazao je da će se u sljedećih mjesec dana razmisliti o ukidanju maski u školama ako se testiranje djece, te s tim u vezi ukidanje samoizolacije, pokaže učinkovitim. Prošao je još jedan dan zaljubljenih. Zadašak atmosfere, kakva priliči Valentinovu, ovog su se 14. veljače na Pulskoj tržnici pobrinuli članovi udruge branitelja proizvođača Panonija. Uz to su prolaznicima dijelili karanfile. Igrom slučaja potrefilo se i pogodilo se da je danas dan zaljubljenih, Valentinovo, i da otpočinje naš mali sajam prigodni na tržnici. Pa smo se shodno tome sjetili da malo na dan zaljubljenih podijelimo neke karanfile prolaznicima, slučajnim i tako. Za razliku od Slavonaca, Puljani se za Valentinovo ove godine nisu baš pripremili. Evo, danas je Valentinovo, da li ćete ga proslaviti i gdje? Pa mi smo jučer kao nešto odradili, obiteljski, a danas svi rade i evo ja radim i tako da idem kući. I to evo, je to. Da li ste kupili nešto bolje polovici? Pa nisam, on će možda meni donijeti. Nemamo nikakvih posebnih planova. Iznenada sve. Šta si kupio, sve bolje polovici?
Sad ću je da je kupim. Možemo otkriti neki detalj. Pa ne baš, le. Tajne. Skrivelo, lišta. Le, ja to ne slavim. Zato su Valentinovo, baš kako treba, proslavili u Pulskoj medicinskoj školi, gdje je organizirano čitanje ljubavnih pjesama s gošćom Slavicom Lončarić, koja je nedavno imala promociju nove knjige Moja ljubav ima tvoje ime. Tu ima prije svega puno ljubavi, a namijenjena je svim onima koji su me učinili boljom osobom, koji su ostavili pečat u mom životu. Od moje majke, rođakinja, prijatelja, jako puno prijatelja, domovini, o svemu onome i naravno o svom životnom partneru. Čitanje poezije bio je samo dio današnjih valentinovskih događanja u medicinskoj školi Pula. Nama je svaki dan u školi dan ljubavi jer razvijamo empatiju kod naših učenika s obzirom na zanimanje kojim će se baviti. Znači, bez ljubavi prema sebi prije svega i drugima neće biti uspješni u poslu. Tako su se ovdje danas slala pisma te se birala najbolje uređena učionica povodom Valentinova. Sve su organizirali sami učenici kojima Valentinovo itekako puno znači. Ovaj dan je poseban zato što je nekako naglasak na ljubavi i na toj nekoj posvećenosti jedni drugima, ne samo možda nekakvoj emotivnoj ljubavi, već i roditeljskoj i prijateljskoj, tako da mislim da je svima ovaj dan važan i da svi vole Valentinovo. Kroz protekle tri godine u Labinu se provodio jedan od najuspješnijih projekata financiranih iz europskih fondova u domeni obrazovanja i mladih pod nazivom Usmjeri se, karijerno usmjeravanje nezaposlenih mladih i osnovnoškolaca s područja Labinštine. Projektom vrijednim preko 775 tisuća kuna, sufinanciranim u potpunosti iz Europskog socijalnog fonda, bili su obuhvaćeni mladi, nezaposleni te učenici 7. i 8. razreda labinskih osnovnih škola. Učenici su prošli kroz program profesionalnog savjetovanja i testiranja interesa, te su oni, ali i njihovi roditelji, dobili vrijedne informacije o izboru nastavka obrazovanja i o potencijalnim zanimanjima za koja se mogu školovati. Ovaj način otkrivanja potencijala koji je od izrazite pomoći u odabiru najadekvatnijeg budućeg zvanja pohvaljen je ne samo od strane roditelja i osnovnoškolskih nastavnika, već i od strane Labinske srednje škole koja može temeljem kontinuiranih rezultata karijernog usmjeravanja formirati svoje postojeće i buduće nastavne programe. O ovom vrijednom projektu Prvi čovjek Labina govorio je između ostalog na njegovoj završnoj konferenciji kada je istaknuo. Ideja nam je da naše kadrove pratimo kompletno, da pratimo njihov razvoj i kroz srednju školu, znači kroz njihovo usmjeravanje u srednju školu, nakon toga na fakultete i na kraju priče u firme i ono u čemu će se oni naći u životu. I da napraviti jedan ciklus, jedan kružni proces, da stvarno vidimo da čim manje bude preusmjeravanje u toku i da svako od naše djece se usmjeri upravo u onome u čemu je on najjači. Kada je riječ o nastavku programa karijernog usmjeravanja iz grada Labina poručuju kako je među osmašima već u tijeku testiranje profesionalnih interesa, a do trenutka upisa u srednje škole svi će učenici završnog razreda labinskih osnovnih škola i ove školske godine donijeti odluku o nastavku školovanja temeljem prolaska kroz program profesionalnog savjetovanja u kojem će neki od njih možda i prvi put otkriti svoje prave potencijale i afinitete. Gradska knjižnica i čitaonica Pula 9. godinu zaredom organizira akciju prikupljanja slikovnica u povodu Međunarodnog dana darivanja knjiga koja se održava pod geslom Čitam, dam, sretan sam, svoju knjigu daruj i tuđe srce obraduj. Svi koji se žele uključiti mogu do 28. veljače donijeti očuvane rabljene ili nove slikovnice u knjižnicu, a oni će se pobrinuti da knjige dođu u prave ruke.
prikupljene knjige po završetku akcije doniramo ustanovama i udrugama koje se bave djecom, tako da evo, stignu knjige u prave ruke. Ove godine akcija sadržava od, kao što sam već rekla, 14. veljače pa do kraja mjeseca, odnosno do 28. veljače. Kutije za prikupljanje knjiga nalaze se u središnjoj knjižnici u Kandlerovoj ulici i u dječjoj knjižnici u Zmareljinoj 2. Također, evo, napominjemo, ako je nekome neki ogranak fizički bliže i lakše mu je dostaviti knjige u druge ogranke, slobodno predajte knjige kolegicama, one će ih dopremiti do nas. Iako je akcija tek počela, u knjižnici su zadovoljni odazivom. Evo, kutija je već polupuna. U proteklih godina prikupili bismo svake godine 300-400 slikovnica, tako da evo, djeca se rado odazivaju. Veseli nas kad dolaze sami sa punim vrećama knjiga koje su pročitali, kojima su uživali, koje su prerasli, i jako ih raduje što te knjige mogu dati dalje da neka druga djeca čitaju i uživaju njima. Međunarodni dan darivanja knjiga volonterski je projekt kojim se djecu želi potaknuti na čitanje i kod njih probuditi ljubav prema čitanju i darivanju, a obilježava se 14. veljače. Darujući svoje slikovnice ili knjige drugima, uz objašnjenje zašto to radi i koliko će drugoj djeci to značiti, djeca uče koliko je lijepo i važno pomagati. Obilježavanje Međunarodnog dana darivanja knjiga pokrenula je knjižničarka Amy Broadmoor 2012. godine i od tada je njezina inicijativa postala međunarodni projekt, a u Hrvatskoj se provodi u sklopu nacionalne kampanje Čitaj mi. Grad Pazin, odnosno Centar za mlade Alarm iz Pazina, odlučio je više vremena posvetiti temi mentalnog zdravlja te njegovom očuvanju, pa su nekoliko dana prije početka 15. tjedna psihologije održali i izložbu fotografija i tekstova na tu temu. Otvorenje izložbe Ti u centru, postati dobro, smjernice za jačanje psihološke dobrobiti održalo se u Pazinu u Rok Kaštelu prošloga četvrtka. Ova je izložba ujedno i završetak projekta Ti u centru, podrška mentalnom zdravlju adolescenata za vrijeme pandemije, koju provodi Centar za mlade Alarm Pazin. Projekt Ti u centru je nastao kao ideja naših mladih iz grada Pazina kada smo 2020. godine u sklopu projekta Pazin mladi istraživali koje su potrebe mladih u gradu Pazinu. Tada je najviše bilo riječi zapravo o tome da mladima fali nekakve radionice o mentalnom zdravlju, podrška mladima, nošenje sa svakodnevnim stresom i aktivnostima, tako da mi smo došli na ideju, nas pet mladih psihologinja i pedagoginja, da osnujemo jednu grupu gdje će mladi moći dobivati psihosocijalnu podršku jedni od drugih i od nas. A voditeljica projekta Iva Luk otkrila nam je i kako je došlo do izložbe te do kada se ona može pogledati u Pazinskom kaštelu. Mi smo krenuli sa radionicama prošle godine u 7. mjesecu, imali smo dvije grupe i kruna tog projekta je zapravo izložba o mentalnom zdravlju. Imali smo sve ukupno oko 15 sudionika i to su zapravo sve fotografije polaznika. Tekst je osmišljen još prošle godine u sklopu tjedna psihologije, ali su onda kad su dobili tekst, naši sudionici mogli odabrati koji tekst žele i onda fotografirati fotografije u skladu sa tekstom. Tako da je svako odabrao nekako svoje, ono što najviše mu paše, i sad do 15.3. svi građani grada Pazina od danas nakon okruglog stola imaju priliku pogledati izložbu o mentalnom zdravlju i kako naši mladi u gradu Pazinu brinu i na koji način vide mentalno zdravlje. Više o hvalevrijednom projektu Ti u centru Centra za mlade Alarm možete doznati i preko njihovih društvenih mreža. U tijeku je rekonstrukcija malog rimskog kazališta u Puli vrijedna 25 milijuna kuna, od čega je iz europskih fondova osigurano 8,5 milijuna. Zajedno sa obližnjim arheološkim muzejem Istre, čija je obnova pri kraju, rekonstrukcija malog rimskog kazališta će u potpunosti promijeniti stari dio grada.
Arheološki muzej Istre, pod čijom je ingerencijom Malo rimsko kazalište, sudjeluje sa gotovo 17 milijuna kuna u projektu, te turistička zajednica grada Pule kao partner sa 165 tisuća kuna. Radovi bi trebali biti gotovi u svibnju ove godine. Uređeno Malo rimsko kazalište, koje će moći primiti do 2000 posjetitelja, te njegova integracija sa adaptiranom i dograđenom zgradom Arheološkog muzeja Istre, koja u sebi inkorporira multimedijalnu staklenu fasadu, novi stalni postav, lapidari i uređeni okoliš sa uklopljenim arheološkim nalazima, predstavljat će izniman doprinos kulturnoj i turističkoj ponudi Pule, Istre i cijele Hrvatske, poručio je direktor Arheološkog muzeja Istre. Malo rimsko kazalište se obnavlja u sklopu jednog šireg projekta obnove cijelog ovog bloka 18. Blok 18 je muzejsko-galerijski prostor koji se nalazi ovdje na području istočnog dijela starog grada Pule i sastoji se od Arheološkog muzeja Istre, Malog rimskog kazališta i kaštela. Arheološki muzej Istre već cijeli niz godina radi na sustavnoj obnovi u nekoliko faza cijelog ovog kompleksa. Upravo smo zaključili zadnje stvari oko završetka obnove same zgrade Arheološkog muzeja Istre. Prije nekoliko dana dobivena je i uporabna dozvola za veliki multimedijalni ekran koji se nalazi na stražnjoj strani muzeja. A u procesu smo rada na rekonstrukciji, na konzervaciji Malog rimskog kazališta. Malo rimsko kazalište je jedino očuvano rimsko kazalište na području Hrvatske i kao takvo je uvršteno u listu objekata od nacionalnog, spomenika od nacionalnog značaja Republike Hrvatske. Dugi niz godina se pripremalo u suradnji sa nadležnim konzervatorskim odjelom u Puli obnova. Inače, Malo rimsko kazalište je vlasništvo grada Pule, a mi smo skrbnici, Arheološki muzej Istre skrbnik objekta i u suradnji sa gradom Pulom smo i započeli sa obnovom kazališta prošle godine u svibnju mjesecu, točnije 10. svibnja prošle godine. Radovi idu po planu, evo, rađene su one pripremne faze tijekom prvih par mjeseci, a sada je počela montaža čeličnih tribina koje se postavljaju u samo kazalište. Paralelno s time se rade i konzervacija i rekonstrukcija dijela očuvanih stuba gledališta Malog rimskog kazališta i radi se rekonstrukcija na jednom dijelu gdje smo sigurni da su se nalazile kamene stube samo kazališta. Kazalište, cijeli taj projekt bi trebao biti okončan negdje u roku od godinu dana, znači u svibnju mjesecu ove godine. Nakon toga nam ide ishodovanje uporabne dozvole i nadamo se da će već tijekom ljeta da ćemo imati mogućnost jedne svečane inauguracije ovog prostora zajedno sa prostorom same zgrade Arheološkog muzeja Istre. Također da ćemo već tijekom ljeta započeti sa prvim kulturnim manifestacijama koje će biti testiranje samog objekta, da vidimo na koji način on funkcionira i da se spremimo u stvari za sljedeću godinu koja će biti prva prava godina korištenja kazališta kad bi trebali kazalište koristiti u vjerovatno jednom puno većem obimu. Sam projekt adaptacije i dogradnje i rekonstrukcije Malog rimskog kazališta je vrijedan oko 25 milijuna kuna. Od toga je sufinanciran dijelom iz europskih fondova preko sredstava SAFU sa 8,5 milijuna kuna bespovratno i prošle godine je Ministarstvo kulture suportiralo radove sa 8 milijuna kuna. Računamo da ćemo tijekom ove godine obaviti sve radove koji su potrebni i da ćemo nakon toga krenuti sa promocijom. Nama je partner u promociji Turistička zajednica grada Pule, s kojim se nakon što se kazalište sredi, slijedi faza promocije u Puli, u Hrvatskoj, ali isto tako i na emitivnim tržištima Hrvatske, tako da, mislim, oko Hrvatske, gdje bi onda u stvari trebali kroz ovu cijelu prizmu dobiti jedan spomenik koji je sam po sebi prezentiran, ali isto tako i mjesto za kulturna događanja koja će moći primiti između 1200 i 1500 ljudi, a kad znamo da je to u stvari se radi zajedno sa arheološkim
Etnološki muzej Mistra koji je dobio tu jednu multimedijalnu fasadu, jedan ekran u 4K, znači u visokoj kvaliteti, veličine preko 330 metara kvadratnih, što ga čini najvećim otvorenim ekranom na području Hrvatske. U stvari znamo da smo dobili jedan sklop koji je jedinstven ne samo na području Hrvatske nego i puno šire i nadamo se da će sva ovo ulaganje opravdati svoje, znači da će biti opravdana i da ćemo moći raditi kvalitetan kulturni program sljedećih godina na ovom mjestu. Malo rimsko kazalište bilo je u funkciji u antičkoj Puli u prvom i drugom stoljeću naše ere. No, tada je postojalo još jedno veće rimsko kazalište koje se nalazilo na Montezaru, koje je moglo primiti i do 10.000 posjetitelja, no od njega nije ostalo puno tragova. Na području Hrvatske se trenutno zna za tri kazališta koja su postojala u antičko vrijeme. Jedno je na otoku Visu i dva su bila u Puli. Od velikog rimskog kazališta danas je ostalo jako malo, tek nekoliko vidljivih tragova koji se vide na zapadnim obroncima Montezara, odnosno za sve nas područje Disko Uljanika, između Stuba Jurine Franine i Disko Uljanika u toj zoni. To je bilo kazalište velikih dimenzija. Ako se zamisli kako izgleda današnja arena, presjecite je na pola i dobit ćete u principu nekakav izgled kazališta kako je bio u to vrijeme. On je bio i često predmet slikanja brojnih arhitekata i umjetnika u 15. i 16. stoljeću i koji su u principu dolazili ovdje i to kazalište je nažalost jedno od izgubljenih stvari na području Pule. Malo rimsko kazalište nije nikad zabilježeno na starim slikama. Znači očito ono već dugo vremena nije postojalo i u srednjem vijeku više nije bilo vidljivo. Samo funkcionira od prvog, drugog stoljeća naše ere i očito je funkcioniralo u razdoblju pune rimske države, a da već u kasnoj antici, u nekom 5. i 6. stoljeću gubi svoju osnovnu funkciju. Mi nalazimo puno tragova korištenja kazališta, ali korištenja kao stambenog objekta. Očito je da je kazalište imalo dvije namjene. Jedna je bila da se u njemu živi, znači iskoristilo se jednostavno kazalište koji je jedan veliki objekt, koji je jedan veliki stambeni blok, ajmo to tako pokušati pojednostaviti. A sigurno u jednom trenutku kazalište korišteno i kao kamenolom, odnosno izvlačeni su kameni materijali iz kazališta za izgradnju bedema, drugih kuća, palača po samom gradu. Tako da ovo kazalište, veliko rimsko kazalište koje sad više ne postoji, je moglo primiti oko 10 do 12.000 gledatelja, što je izuzetno puno za rimski svijet. Ovo malo rimsko kazalište je moglo primiti između 3 i 5 tisuća gledatelja i zanimljivo je da je Pula jedan od rijetkih gradova koja ima dva kazališta. To je inače dosta tipično za grčki, za istočni svijet, da ima nekoliko kazališta, a onda kad znamo da imamo arenu koja je mogla primiti 22.000 gledatelja, da imamo veliko rimsko kazalište koje je mogla primiti 10.000 gledatelja i malo rimsko kazalište 5.000 gledatelja, postavlja se stvarno pitanje šta je to Puli trebalo i koliko je Pula bila važan centar. Cijelo vrijeme govorimo da je Pula imala 4 do 5.000 stanovnika, a mogla je primiti toliko gledatelja u tri odvojena velika objekta, tako da očito je da je Pula bila jaki gravitacijski centar u doba antike i da je bilo jako puno ljudi koji su živjeli van samih urbanih mjesta i koji su onda gravitirali Puli, dolazili posjećivati događaje, manifestacije koje su se odvijale u to vrijeme. I evo, nadamo se da će nekako revitalizacija svih tih spomenika doprimjeti da se u slične svrhe ponovo mogu ti objekti koristiti, jer prije 15 godina se malo rimsko kazalište se koristilo i za različite koncerte, za različite manifestacije. Svi se mi sjećamo i koncerta i Madre Deus i Kalexico, različitih predstava koje su bile ovdje, i ovo je stvarno jedinstveno zdanje i nadamo se da će, evo, stvarno u godinama koji su pred nama se ponovo revitalizirati, da će svi Puležani, Puležanke, svi Istrijani i Istrijanke, pa i svi koji dolaze u naš grad moći doći ovdje uživati u bogatom programu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem Indeksu. Ostanite dalje uz naš program i lijep pozdrav!